poštujemo protivnika, ali nismo impresionirani s njime. Dosta dobro ga poznajemo, pripremili smo nekakva iznenađenja za njega, imamo plan koji bi trebali moći sprovest i nadamo se na koncu i pozitivnom ishodu. Utakmica kako ja očekujem je da bude kako su inače između Dinama i Hajduka na svim razinama, znači tvrda, neizvjesna, natjecateljski izražena. Oni su jak protivnik, mi smo osvojili prvenstvo, tako da smo jako dobro otvorili tu utakmicu sa njima u finalu. Nadamo se pobjedi i dobroj igri. Očekujem jednu onako otvorenu utakmicu, lijepu za gledanje po meni. Jedino možda to vrijeme koje će biti, to i ta nekakva satnica i nekakva ovoga vrućina može pošemeriti nekakav dio, ali mislim da baš očekujem onako jednu utakmicu koja bi mogla biti jedno lijepo nadmudrivanje. Ponavljam još jednom, silno se veselimo toj utakmici. Hajduk je momčad koja je definitivno po kvaliteti al pari sa nama i zato će sutra sigurno biti zanimljiva utakmica. I vjerujem da ćemo svi zajedno uživati u njoj i priželjkujem naravno da ćemo na kraju mi biti koji ćemo se veseliti. Sigurno će biti dobra utakmica, nadamo se što bolje našoj igri i s njihove strane očekujemo da će odigrati najbolje što mogu i naravno očekujemo pobjedu. Pokušat ćemo dominirati cijelo vrijeme i u posjedu i kada se branimo. A onda ako radimo neke greške, djeca će nešto naučiti i to je na kraju krajeva jedini cilj. Znači baš se veselimo toj utakmici, a sada mislim da ako odigra utakmicu onako kako smo se dogovorili da će to biti sve ok. Mislim da Hajduk ima 9-8 godište u kombinaciji sa 9-9 nekoliko dobrih igrača. Biće jedna utakmica zbilja koja možemo reći da je ono 50-50 jer je Hajduk u jesenjem dijelu na turniru. U Puli smo bili zajedno sa Hajdukom gdje je bila Lokomotiva koja je juniorski prva Hrvatske ove sezone. Hajduk je uvjerljivo dobio tu Lokomotivu 4-0 u finalu. Dakle, da je Hajduk bio u natjecanju ove godine juniora sigurno ne bi se ovako raspala sezona. Ako sad idemo osvojiti taj kup i dokazati da vrijedimo i da možemo.